O Josipu Šimuniću, njegovih 105 nastupa za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, o njegovoj ljubavi prema Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, napose rodnim mjestima roditelja Fojnici i Kiseljaku, o njegovom starohrvatskom pozdravu za dom, o linču koji je poslije toga uslijedio, sve se do u detalje zna. O tomu govori i film Moja voljena Hrvatska, a Travničani su jednoglasni. Slavnom nogometašu i domoljubu nanesena je velika nepravda. Interesira, s obzirom da je ovakva situacija, pogotovo oko ustroja Travnika, zanima me i s obzirom da je na nepravedan način izbačen iz reprezentacije, ako me zanima, iz tog razloga sam i došla ovdje. Promociju filma su već organizirali u Hercegovini članovi udruge Uvijek vjerni Herceg Bosne, a objasnili su zašto ni Sedlar ni Šimunić nisu mogli doći u Travnik na promociju filma. Moram prenijeti pozdrave i ispriku prvenstveno gospodina Šimunića. On je već planirao 2-3 godine put kod obitelja svoje supruge u Kanadu i nažalost nije mogao doći u svoju srednju Bosnu, u našu srednju Bosnu, u svoju srednju Bosnu. A ja sam ovo prilikom isto zamoljeno gospodina Sedlara da se ispričam cijeloj javnosti, pošto je bio najavljen gospodin da će doći, nažalost nije radi opravdane razloga koje će ja vjerujem oprostiti cijela publika i slušateljstvo i gledateljstvo što gleda TV KIS i ove druge medije. Radi se o nominaciji za Oscara i gospodin Sedlar je morao hitno letiti za Ameriku u svezi nekih konsultacija. Prihod od prodatih DVD-ova Moje voljene Hrvatske ide u humanitarne svrhe. U Hercegovini je to bilo za kliničku bolnicu Mostar za porodiljni odjel, a u središnjoj Bosni za gradnju 6. lamele Hrvatske bolnice dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj. Te reakcije su sjajne, pogotovo zato što je ta promocija toga filma je humanitarnog karaktera i tu je stvarno dosta se ljudi odazvalo i fizički i nekakvim uplatama i donacijama i mi smo jednostavno kao navijači presretni što imamo takvoga prijatelja i člana kao što je Joe. To je sve u sklopu jedne promotivne kampanije i prikupljena sredstava za izgradnju 6. lamele u našoj bolnici Novoj Biloj. Samo izgovoriti riječi Moja voljena Hrvatska, nažalost, nekima i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini mnogo smeta. Udbe stvarno nisu naše prošle sudbe, zato su zlorabile Šimunićevo iskreno vjerovanje kako pozdrav za dom koji datira od 1500 i neke godine nije primarno ustaški pozdrav i zato su mu napakirale pravu kalvariju. No, on ju je dostojanstveno podnio i podnosi, baš onako kako blajburšku tragediju dostojanstveno podnosi već treći pa i četvrti naraštaj hrvatskog naroda. I najvažnije, od traženja istine o najvećoj tragediji hrvatskog naroda u povijesti ne odustaju. Nikada i ni zašto, poruka je filma Moja voljena Hrvatska.